rasprava bit će poštovanog zastupnika Miroslava Škore, izvolite. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolege, poštovana ministrice, poštovani državni tajniče i ne znam ima li još tko iz Vlade ovdje. Meni su kolega Grbin, kolega Grgić i kolega Vrkljan u stvari ukrali raspravu. Ja nisam htio danas govoriti o tome da kasnimo. I sam predsjednik Vlade je rekao da se nakon potresa Vlada sastala u roku od sat i pol, da su shvatili da je ovo prioritet, međutim nisu osjećali potrebu da krenu odmah u realizaciju zakona ili zakonskih rješenja po kojima bi se pomoglo onima koji su tim potresom bili pogođeni, tako da razgovaramo o tome nakon 4 mjeseca, ali ja vjerujem da će drugi kolege o tome više govoriti. Ja neću govoriti o činjenici da se u načinima financiranja očekuje jako puno toga iz sredstava EU i kako se osjećaju hrvatski građani kada vide da smo mi u stvari po svemu na začelju Europe i da mi kao država koji smo svojevremeno i u onoj bivšoj lošoj državi pomagali drugima, sada čekamo da drugi pomognu nama. Neću govoriti o efikasnosti zakona jer i sami ste rekli u dosadašnjim obraćanjima, mnogi od vas, da se recimo obnova dubrovačkog područja eto razvukla i na preko 40 godina od katastrofalnog potresa koji je pogodio to područje. Pa je samo tim pitanje koliko dugo će se razvući i obnova područja o kojem govorimo i kojeg reguliramo ovim zakonom. Ja sam naime htio upozoriti na jednu činjenicu da smo mi ovdje u Hrvatskom saboru, kao što su i ljudi u Gradskoj skupštini Grada Zagreba, u skupštinama županija pogođenih potresom, dužni donositi cjelovita rješenja, ne partikularna rješenja, a meni se čini da ovo dijelom je partikularno rješenje i u samom zakonu, odnosno u njegovoj preambuli stoje stvari koje ukazuju na tu jednu veliku nelogičnost. Naime, kaže se da je Medvednica i okolica Zagreba dio koji pripada širem seizmološkom aktivnom prostoru. Prema geološkoj klasifikaciji Grad Zagreb je unutar seizmički najaktivnije zone unutrašnjeg dijela Hrvatske. Najjači potres je bio 1880. 6,3 po Richteru, jel? Prije toga je bio jedan 1502. Ko kaže da se ponovo neće dogoditi potres? Svi se mi nadamo da neće, ali i sam zakon zaključuje da se nalazimo u seizmološki aktivnom području. Ali isto tako zakon kaže i predviđa, što su već kolege rekle, da će se kod obnove voditi računa o tome da se zgrade dovedu u mehaničku stabilnost i to u najmanjoj jednakoj mjeri kao prije obnove, ako je moguće i pojačanjem konstrukcije. Međutim, ako neko želi, dakle ako suvlasnici zgrade ili vlasnik želi ojačanu konstrukciju sukladno suvremenim trendovima i mogućnostima, onda on to mora platiti sam, odnosno mora se obvezati da će to podmiriti sam. Kao i da je Bog htio, evo sad smo imali i katastrofalne poplave u Gradu Zagrebu koje su posljedica činjenice da imamo prije svega u Gradu Zagrebu lošu kanalizacijsku mrežu. Dakle, umjesto da razgovaramo o tome da ovim zakonom donesemo jedno cjelovito rješenje po kojem ćemo i u cijeloj Hrvatskoj, a posebice u potresom pogođenom području dovesti zakon do te mjere da se u slučaju ovakovih ponovnih događanja spriječi katastrofa, mi ćemo to partikularno riješiti i raspravljat ćemo o tome koliko će ko imati pravo naknadu, kako će se to događati, koja je maksimalna cijena i otvorit ćemo vjerojatno mogućnost za mnoge spekulacije jer svaki naš zakon ima onu famoznu odrednicu da nekakav referent može individualno donijeti odluku o tome ispunjava li neko uvjete zakona ili ne. Do onog trenutka dok ne budemo razgovarali o tome da uistinu poboljšamo infrastrukturu u RH, da stvorimo uvjete da poduzetništvo, da svaki građanin može napraviti drastičan iskorak u kvaliteti svoga života, do tog trenutka mi ćemo rješavati to poput vatrogasaca, a paralelno dok Grad Zagreb pliva i dok se ne radi ništa na kanalizacijskoj mreži, radimo žičaru koja vrijedi stotine milijuna kuna, prema nekim zadnjim izračunima 700 milijuna kuna,
kao da smo Schladming. Toliko, hvala vam.